Vrijeme je za panoramu iz Riječkoga studija. Danas pogledajte. Javna garaža u sklopu novog plivališta na Kantridi bit će prvi komunalni objekt u Hrvatskoj financiran putem leasinga. Na području Vodnjana traju radovi na premještanju vodovodne trase zbog izgradnje dionice Istarskog ipsilona. Pri kraju sanacija Crvenog otoka pokraj Rovinja koji će postati odredište obiteljskoga turizma. Kompjutorskom igricom Džungla na asfaltu do boljega poznavanja prometnih propisa. Ljubitelje kompjuterskih igrica, posebno one mlađe, razveselit će Džungla na asfaltu. Riječ je o uzbudljivoj prometnoj simulaciji kroz središte Rijeke, koja će uskoro biti darovana svim hrvatskim osnovnim školama. Krećete se dobro poznatim riječkim ulicama, otprilike od piramide do mlake, dostavljajući pošiljke u 20 misija. Nailazite na već uobičajenu prometnu gužvu, neodgovorne vozače i pješake. Iznimno, autom se možete provozati po korzu. Sve to vrijeme okruženi ste prometnim propisima i pod budnim ste okom policije. Autori ovoga virtualnog grada, daroviti informatičari Rijeke, na računalnoj su igrici radili 3 godine. U suradnji s Autoklubom Rijeka namjera im je povećati sigurnost u cestovnom prometu. To nije igrica kakvih inače možemo naći na tržištu gdje igrač vozi auto i cilj mu je napraviti što brže vrijeme itd. Ovdje je cilj voziti po prometnim pravilima i naučiti sva pravila. Sama igra je koncipirana tako da se igrač kroz niz misija kreće po virtualnom gradu i obavlja nekakve, možemo reći, kurirske zadatke, znači bitno je doći iz jedne ulice u drugu u zadanom vremenu i naravno uz što manje prekršaja. Ne isplati se dakle nepromišljeno juriti jer očekuju vas, baš kao i u stvarnosti, novčane kazne i kazneni bodovi. Statistika govori da su vozačke pogreške u 96% slučajeva uzrok prometnih nesreća. U suradnji s MUP-om u Džungli na asfaltu osmišljene su prometne situacije koje će osnovno školce, pa i one starije, podučiti da postanu uzorni sudionici u prometu.